Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, danas imam čast uživo predstaviti profesora doktora znanosti, psihoterapeuta, jednog od najzaslužnijih psihoterapeuta u Republici Hrvatskoj, jer tu je samo, radio je samo tu, ali je po cijelom svijetu poznat. I jako se veselim tome, zato što je napisao jednu svoju zadnju knjigu, eto pred 15 dana, pred 12 dana, 2 tjedna je iz štampe izašla, zove se Svitanja, Veljko Đorđević, dragi Veljko. Hvala na pozivu. Ne, pa, čim sam čula da je pišeš, ja sam se stavila u red čekanja. Da. Eto, ja sam knjigu danas je donio samo zbog toga da nešto iz nje pročitamo pa ću ti je vratiti. Ja imam... Zadrži je. O, pa to je velika čast, da. Ali nadam se da će naši gledatelji danas uživati u ovoj emisiji koju ću ja nekako voditi iz svog prizemlja. A ti ćeš mi sa svojim znanjem ljudske duše, psihe, poznavanje neznanja nekih, pa im približiti ono što ja želim danas da nam ti pomogneš uopće kazati u ovoj eri. Kad smo nanovo izgubljeni kao društvo, kao pojedinac, kad nanovo patimo kao društvo, kao pojedinac, kad smo se svi pogubili, ono što si ti napisao na svojoj poleđini, a hoćeš ti pročitati? Pa mogu. Ajde, ja, ako baš... To bi bilo lijepo, to je, evo, to bi bila se vratio. Čast gledateljima našima, evo. Koliko različitosti na zemaljskoj kugli koja pripada svima nama. U isto vrijeme toliki ratovi i glad. Uz obilje hrane koja se baca, uništavanje prirode do iznemoglosti. Zašto ljudski mozak, za koji sam vjerovao da može sve kontrolirati, dopušta ovu raščovječenost? Je li to rijeka bez povratka? Jesmo li dovoljno jaki da se konačno trgnemo kao ljudi? Treba nešto učiniti da se svi zajedno pogledamo iznutra kao pojedinci i kao društvo, da vidimo odakle smo krenuli, kako i kamo idemo, koliko osjetimo jedni druge i koliko smo spremni jedni drugima pomagati da bismo zajedno koračali. Ovo vrijeme krize može nam pomoći da se sve pukotine u društvu koje postoje dugi niz godina konačno zatvore i ispune nekim drugim zdravim sadržajima. Čovječanstvo od uništenja mogu spasiti jedino emocije i empatija. Empatija. Ovo je u stvari kad ja sam pročitala, ovo sam prvo pročitala, a onda sam išla dalje na knjigu. Ja sam malo pesimistički nastrojena. Mislim i da je bio neki jedan prezentant tvoje knjige kad smo imali otvaranje pred 2 tjedna, kad smo je promovirali. U Hrvatskom liječničkom zboru. U zboru, tako je, što je isto velika čast. Ja mislim da je velika čast, mada je to tvoja kuća. Nema tu šta nikakve tajne. Ali malo mi se čini da je unio i pesimizma malo unutra, ali možda i nije, možda sam ja to iščitala, jer mene uvijek prati da u stvari gledajući društvo oko sebe u svim segmentima sad ovi zadnje godinu i 8 mjeseci od kad je nastao COVID, kojem si ti poklonio cijelu jednu svoju, ja bih rekla, šapitr, kako se to zove, poglavlje, jedno poglavlje, da. Da, cijelo, čini mi se da se ništa nismo poboljšali kao ljudi, niti kao društvo. Možda imamo više teorija, možda mislimo da bi, ali mi se čini, slušajući druge ljude, da smo kao neko izvukli iz sebe još nekakvog više užasa od naših osjećanja. To je teško tako reći, možda. Ali meni kao osobi iz prizemlja. Pa, ja osobno mislim da od kad je počela ova kriza ili pandemija svjetskih razmjera, susreli smo se sa nepoznatim virusom, sa virusom od kog su poboljevali u početku mali broj ljudi, a onda su išle informacije, poboljevaju samo stariji, najstariji stari
pa su ovi drugi koji su mlađi mislili to mene neće dotaknuti. Dogodile su se one prije godinu dana velike turbulencije u susjednim zemljama. Mi smo još ostajali nekako po strani, a onda kad se epidemija počela širiti i poprimati zapravo pandemijske razmjere, gotovo bi se usudio reći na svim kontinentima se pojavila, onda smo i mi počeli malo ozbiljnije razmatrati šta se zapravo to s nama događa. I sjetite se samo prošle godine onog lockdowna kad smo zatvorili škole, kad smo zatvorili prilaze bolnicama, kad je veliki broj pacijenata završio na klinikama, infektivnoj klinici, kad smo otvarali COVID odjele, kad su ljudi završavali na respiratorima, onda se zapravo tek vidjelo da je to kriza koja će trajati i koja neće tako brzo proći. A mi smo inače navikli da sve rješavamo na brzinu. Mi smo eksperti za šprint, ali ne za maraton. I ovo očito što nam se počelo događati poprima maratonske razmjere, ne samo po broju onih ljudi koji poboljevaju, nego i po ishodima. Kad danas čujete 40 preminulih, juče 40 preminulih, tisuće zaraženih, onda konačno dolazi do svijesti svima nama da nešto treba učiniti da bismo se zaštitili. Dok se nisu pojavile ove brojke i dok se nije vidjelo kako se ljudi muče na respiratoru, kako se bore za udisaj, ali ne samo ljudi koji dolaze u bolnicu, oni koji su zaraženi i oboljeli, nego cijeli zdravstveni sustav proživljava jednu, usudio bih se reći pod navodnicima, agoniju, jer ni mi kao zdravstveni djelatnici nismo bili pripremljeni za ovo. Nas su desetljećima učili kako liječiti i kako izliječiti. Usudio bih se reći da do posljednjih 10 godina nismo ni učili kako se suočiti sa smrću, kako saopćiti lošu vijest, kako razgovarati sa članovima obitelji osoba koje nam odlaze. A ovdje se to događalo relativno jako, jako brzo. U jednoj intenzivnoj njezi koja je imala recimo 15-20 kreveta, polovica ljudi koji su došli hodajući za 3 dana su iznošeni, izvažani u kolicima, bili su mrtvi i sahranjivani. Ni liječnicima, ni sestrama, nikom nije bilo u tim prvim naletima lagano. Nažalost, očito da nismo ozbiljno shvatili o čemu se radi. Još uvijek mnogi među nama su negdje pesimisti, skeptici. Sve ono što smo civilizacijski naučili u prošlom stoljeću, na kraju krajeva i antibiotici i cjepiva su spasili čovječanstvo. Sad su se pojavili mnogi skeptici, cijepiti, ne cijepiti. Ušli smo zapravo u tu neku konfrontaciju učinkovitosti cijepiva, prihvatili smo tu neku igru farmaceutskih firmi koje sigurno imaju velike profite na i cjepivima i svemu ostalom, jer nejednakost u svijetu je iz dana u dan sve veća. Pa i sad i ovo što gledamo da su se sastali u Glasgowu, sastali su se prije toga u Rimu, vodeći ljudi svijeta. Oni su se sastali da se nađu, da porazgovaraju, ali vidjet ćemo što će biti od tih rješenja da se zaustave klimatske promjene. Na kraju krajeva čovjek je uništio i ekologiju tla i ekologiju mora. Nije se pojavio neki drugi, neću reći primat, ali neki drugi čovjek da to uništi. To smo sve mi uništili. S jedne strane glad bacamo, a s druge strane bacamo tone i tone hrane. Nikako da počnemo trčati u istom pravcu, nego smo se nekako podijelili. Migrantska kriza, ljudi umiru, vode se tisuće ratova, kulturološke razlike enormne, migracije s kontinenta na kontinent i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da je, i to sam od uvijek mislio, da je ova kriza
je produbila to neko raslojavanje, otvorila pukotine u društvu koje nisu funkcionirale niti ranije, samo mi o njima nismo tako otvoreno govorili, nismo se sa njima suočavali. Sad smo se počeli prvi puta suočavati, kriza u zdravstvenom sustavu, kriza u nekom drugom sustavu i tako dalje. Sad se odjedanput otvoreno govori. Postoje novi oblici komunikacija, društvene mreže, internet je prvi to otvorio prije 25-30 godina i tako dalje i tako dalje. Ta razmjena informacija u svijetu je takva da ne možete sve niti pratiti i sad odjedanput se javljaju različita promišljanja, ljudi su postaju zbunjeni, ne znaju zapravo kome vjerovati, šta je lažna vijest, šta je prava vijest, znanstvenici se ne slažu oko nekih rješenja, ta različitost mišljenja i tako dalje, ali stvara konfuziju u javnom prostoru i onda odjedanput veliki broj skeptika, veliki broj onih koji su razočarani, koji više ne vjeruju ni medicini, ne vjeruju ni znanosti, ne vjeruju niti otkrićima itd. itd. I mislim da ne samo da živimo toliko brže, nego živimo toliko nesigurnije i dominantan, ako me baš u mentalnom smislu pitate, šta je danas dominantno? Dominantan je strah od budućnosti. Svi se bojimo šta će biti sutra. Ako se vratimo 50-100 godina unatrag, ljudi su uvijek imali osjećaj nade da će biti bolje. Sada odjedanput ovaj strah, aha, nama je dobro, ali šta će biti našoj djeci, našim unucima, kako će oni preživjeti, a stalno su neke kataklizme na pomolu. Ali meni se čini, ako ja razmišljam o svojem djetetu kako će ono proživjeti ili nešto, ja sam sretna recimo što moje danas dijete ima te godine koje ima i ne ovisi o ovome školstvu, ne ovisi o ovome društvu, ne ovisi o ovoj egzistenciji, kao što ovise djeca koja su se rodila unazad 10 godina i tu žive svoj život. Ja moram to reći kao osoba koja se bavim i društvenim zvanjima i znanjima i informacijama, da mi apsolutno ne mislimo o svojoj djeci, počevši od roditelja. Vrlo su, vi ste ovdje kazali da je roditelji, obitelj, osnova, temelj društva i temelj čovjeka. Prema tome ono odgaja. Vi to tako lijepo pišete, ja ne bih to htjela čitati sada, kad se sjećate svojih roditelja u svojoj trećoj, četvrtoj godini, kad ih stavljate u kontekst siromaštva, mislim, jer niko nije u to doba imao puno i nešto, i kad toliku ljubav osjećate prema svojoj majci, prema svom ocu, kad govorite u ovoj knjizi o njihovom odlasku, zauvijek odlasku, koliko ste plakali, koliko ste bili nesretni, prema tome, to je nešto što se u obitelji stvori i osjećaj, i karakter, i odgoj, i empatija, ona se ne uči. Evo. Pa da, ovo ste lijepo rekli, ja mislim da je u životu najvažnija obiteljska škola. Ta obiteljska škola koja počinje zapravo od rođenja pa nadalje najranije mladosti, onih prvih 5-6 godina u životu su vrlo bitni da vidimo zapravo kako ćemo se oblikovati. Postoji nešto što se zove genetika, što se nasljeđuje od roditelja, ali postoji to što je epigenetika, kako odrastamo. Ta najvažnija je ta obiteljska škola, šta smo primili u emocionalnom smislu. Možemo biti siromašni, ali bogati emocijama, socijalnim kapitalom. I to ponijeti je velika stvar. A onda kasnije nas oblikuje i zajednica, i škola, i vrtić, i srednja škola, i sveučilište i tako dalje. I ono što ja pamtim iz tog svog ranog djetinjstva, nešto sam od toga dao i svom glavnom liku, tom Damiru, 90-godišnjem psihijatru, ja pamtim te prve rane godine jako dobro i svi mi zapravo pamtim. Ja se sjećam i tih, moji su roditelji govorili, mi samo glasno razgovaramo, a zapravo su to bili neke konfrontacije, konflikti, možda i svađe. I iz tih vremena odrastanja u Osječkoj tvrđi, ja se sjećam i
riječi svog pokojnog oca, on je umro sa 50 i nešto godina. Strašno. On je rekao otprilike mojoj pokojnoj majci, znaš Daro, moramo se iz ovog stana iseliti, jer su nas nekoliko obitelji stavili u jednu kuću koja je bila ili židova koji su ubijeni i protjerani, ili Volksdeutschera koji su ono tijekom Drugog svjetskog rata ili nastradali ili se ocelili i nestali zapravo. A mi nismo znali zapravo čija je to uopće kuća. I sjećam se njegovih riječi, valjda sam imao 4-5 godina. Nećemo ovdje živjeti, što prije ćemo se oceliti, jer oteto je uvijek prokleto. Da. I nemoj da nam se neka nesreća nadnese na obitelj, što prije odimo iz ovog prostora za koji možda neko pati, a možda su ljudi i poginuli i tako dalje. Evo, to su mi bile nekako one prve nekako riječi koje sam zapravo pokupio od njih. Da ne kažem da kad imate taj poor background na neki način, jer su svi u to vrijeme tako živjeli, i sjećam se i onih riječi, sine, uči da ne moraš raditi, jer on mislio da samo ovaj fizički rad čovjeka ovaj oblikuje, a ovo drugo intelektualna neka nadgradnja, tad se to zvalo humana inteligencija, tu zapravo ljudi ne trebaju raditi, tako da su to bili neke predrasude. Ali i mama je jako lijepo kad se treba izabrati profesija, zapravo glavnom liku, kroz glavni lik sve pratimo, mada ja prepoznajem neke vaše stvari, ja sam pratila vaš život, ali kad je rekao, sine, učitelja, svećenika i liječnika, narod će uvijek trebati, zato studiraj ono što ljudi trebaju. Upravo tako, da. Ali nije to ovo rečenica samo da ste sad otišli vi na za liječnika pa specijalizirali psihijatriju, o čemu ćete nam morat reći nekoliko riječi o vašoj specijalizaciji sa 27 godina specijalizirate iz, glavni lik. Glavni lik, a to ste vi. U stvari tu kroz ovu specijalizaciju i ovaj odabir svoje profesije, to je zapravo nešto što vas je uvelo u to nešto da radite nešto za čovjeka. Ja sam puno ovdje imala emisija koje ste vi, ne emisija, nego tema koje ste inicirali, koje sam ja htjela nekako sa građanstvom podijeliti, sa gledateljima i sa vašim i braniteljima i sve. Ali vi to posebno, ovu knjigu ste posvetili kao da ste je posvetili životu. Vi kroz nju cijelo vrijeme slavite život, bez obzira kako je on bio grozan, težak. Pa je. Znači, to pa svitanja su posveta životu, posveta življenju, posveta smislu. Jer bez smisla život mislim da nije dovoljno vrijedan, i svi mi koji smo imali svoje uspone i padove, nikad nije bilo ljepše nego kad smo potonuli pa se ponovo polako uzdizali. To Dalmatinci lijepo kažu, sve što radim, radim iz dišpeta, da pokažem da sam još živ i da mogu i tako dalje i tako dalje. Ali ovo je posveta je to životu, ali je to i priča o jednoj profesiji. Knjiga počinje sa 2041. godinom, počinje u situaciji kad jedan psihijatar koji je sad 90 godišnjak jednog dana nije se znao vratiti kući i smjestili su ga u ustanovu ili u dom za osobe oboljele od demencije. I sad njemu njegovi studenti i bivši učenici postavljaju sumnju na dijagnozu demencije, i sad kako se on osjeća, kako on promišlja, kako on sad doživljava svijet sa one druge strane, jer on cijelog života liječio psihijatrijske bolesnike i ovu vrstu psihičkih poremećaja, jel, kod ljudi, odjedanput sad puf i njemu su postavili dijagnozu. Kako se on nosi sa tom dijagnozom, kako ju uopće proživljava, i sad ti razgovori i tako dalje, i taj povratak na prve dane kad je kročio zapravo u psihijatriju, a cijelog života je pisao jednu te istu knjigu, Novu ekologiju uma, koju nije napisao za 65 godina. I sad to posljednje poglavlje ili posljednja poglavlja završava u domu za
gdje su smještene osobe sa demencijom. Ali sad je već novo vrijeme, robotizacija, umjetna inteligencija, on više ne piše, on sad diktira Ani koja je robot od plastike, metala i tako dalje, koja nema emocija, ali jako dobro zna gramatiku, piše i tako dalje, njemu ostaje samo da malo izdiktira. I on se sad tu suočava sa problemom, a taj problem je zapravo tehnologija brzo, brzo napreduje. Ali evolucija ljudskog mozga ide relativno sporo, pa je onda polako, polako prati. To vidimo danas i mi kod naše djece. Naša djeca su na svim kompjutorima od rođenja, mobitelima, pametnim telefonima ove ili one vrste. E sad ovi 70 plus bi rekao, oni se malo teže prilagođavaju, oni koriste PC-e, da znaju pisati, da znaju slati poruke, da znaju primati poruke, a naša djeca zapravo već rođenjem su tri koraka ispred nas. I sad u tom sukobu između brzog razvoja, rasta tehnologije, umjetne inteligencije i sad ljudskog mozga, mi odjedanput se vraćamo odnosu među ljudima i zapravo primjećujemo koliko toga nedostaje. Koliko prolazimo jedni pokraj drugih, da se ne vidimo, da se ne osjetimo, da si ne pomognemo. Mi živimo jedan do drugoga, ali ne jedan za drugoga. Nekada smo se pomagali. Problem mog susjeda je bio i moj problem. Iz nekih poglavlja ćete to i osjetiti kako su se ljudi nekada družili. Danas više nemamo vremena ni za daljnje članove svoje obitelji. Život je tehnologiziran na taj način da radimo, malo spavamo, rano se dižemo, rad se produžio zapravo na gotovo cijeli dan, a sad ovo što nam se novo događa, ovo rad od kuće itd. itd. sad smo stavili svoje slobodno vrijeme na raspolaganje korporacijama i drugima, da više ni ne znamo šta je više privatno, a šta je javno, šta je posao, a šta je privatno vrijeme itd. I mislim da će se mnogi ljudi vrlo teško adaptirati na sve ovo što nas očekuje. I zato kad govorimo o budućnosti, mi se trebamo pripremiti na vrijeme koje dolazi. Ovaj moj lik, moj glavni lik, nažalost nije se baš uspio niti pripremiti, niti prilagoditi. On je ostao u jednom vremenu koje je bilo na neki način drugačije, ali koga se ovo sa svijetom negdje prisjeća i konačno, nakon 65 godina od početka završava to svoje kapitalno djelo, ta nova ekologija uma, i to djelo na kraju biva objavljeno po njegovoj smrti i dobija sve te nagrade o čemu govori i njegova kćer. Zapravo, ovo je neka vrsta ode radosti jednom životu, ode radosti načinu života, ode radosti ljudskom odnosu, kao na neki način upozorenje kakvi bismo trebali biti, a možda smo na neki način baš zbog te dinamike, tehnologije, razvoja negdje i zaboravili. Zato i završavamo sa onim, ostaju nam emocije, ostaje nam empatija, ostaje nam briga da za one koji su potrebiti i pomoć onima koji u nama traže spas. Vi ste jedno svoje poglavlje posvetili, glavni lik specijalizira psihijatriju u bolnici za plućne bolesti i tuberkuloze. Znači, u to doba to je smrtna bolest, to vrlo malo se može izvući ili ne uopće. Način na koji ste to napisali, ja mislim, rekao je i vaš prezentant knjige, profesor, akademik Samardžić, je rekao da bi ova knjiga trebala biti jedna vrsta udžbenika. Ali da to ne prestraši naše gledatelje, da misle da je ova knjiga napisana jezikom nerazumljivim. Ova je knjiga toliko napisana jednostavnim, razumljivim jezikom jednog čovjeka
glavnog lika koji dobro zna analizirati, razmatrati, promatrati i prihvaćati život taj i sam sebe u stvari oživotvoriti, da bude još životniji, da profesija mu bude bolja, uspješnija, zahvaljujući svojim pacijentima s kojima je počeo raditi. Pa upravo tako, u to vrijeme kad je taj glavni lik počeo specijalizirati psihijatriju, počelo se govoriti o, ili na vrhuncu je bila socijalna psihijatrija, psihijatrija u zajednici, ekološka psihijatrija, da tako kažem. I taj jedan holistički pristup gdje su sve struke surađivale, a pacijent bio u središtu zbivanja, započela je zapravo tim odlaskom u dvorac K, gdje su se liječili oboljeli od tuberkuloze i alkoholizma. Ali odmah moram reći da u to vrijeme o tuberkulozi se govorilo kao o bolesti siromašnih, obespravljenih, jadnih, bila je to kao socijalna bolest i mislilo se kad ekonomski ojačamo ili kad postanemo bogati da će nestati tuberkuloza, što je bila zapravo zabluda, jer i tuberkulozu smo nekako eliminirali i cjepivima, jel, i antituberkulostaticima, lijekovima koji su se pronašli. Ali ono što je krasilo to vrijeme, struke su jako dobro surađivale. Ovdje su psihijatri iz Zagreba odlazili u dvorac K da pomognu pulmolozima kako da se nose, kako da rješavaju probleme pijenja među tuberkuloznim bolesnicima. A ti tuberkulozni i alkoholičari u isto vrijeme su bili i pušači. Ovaj moj glavni lik se, kad je vidio da gotovo 100% pacijenata puše, više se nije htio niti upuštati u to da bi rješavao problem pušenja, iako je znao da je to veliki čimbenik rizika, ali na neki način usporava i ozdravljenje, nije se više htio upuštati ili htio pomoći barem djelomično da se oni riješe problema pijenja. I ta suradnja između pulmologa, psihijatara, osobito njega koji je bio na specijalizaciji, tih strahova koji mladi liječnik ima na početku svoje karijere, o kojima možda mnogi ljudi niti ne pomišljaju. Znate, čovjek završi medicinu i počne specijalizaciju, ali ukoliko ne nadograđuje znanje iz medicine ili svoje struke, onda je zaostao, on više korača unatrag, nema tu više razvoja i u medicini se zapravo treba učiti do kraja života. Onog trenutka kad zastanemo, već koračamo unatrag. I sad sve te dileme koje je ta mlada osoba imala na početku karijere, pa mislim da je to dobro opisano, ali način na koji se on ophodi, kako promišlja, koliko nosi problem svojih pacijenata, sa koliko empatije pristupa osobama, usudio bih se reći da taj lik je preteča onog što danas zovemo medicina usmjerena prema osobi, da, a ne personalizirana medicina o kojoj ste govorili pred 15 godina u sveučilišnoj kad je bila još na Marulićevom trgu. Tako da upravo to, a ta baš medicina usmjerena prema osobi je nešto što će do 2024. vjerovatno sva najuglednija sveučilišta i fakulteti preuzeti, jer dolazi neko vrijeme integracija suradnje, interkontinentalne suradnje u medicini i mi se svi moramo na neki način prilagođavati, na sličan način podučavati, jer i psihijatrija migracija i psihijatrija 21. stoljeća bit će sasvim drugačije u odnosu na ono što je bilo prije. Možda je i ovaj vapaj za jednom psihijatrijom, socijalnom, ekološkom psihijatrijom unutar zajednice, vapaj da psihijatrija treba izaći iz svojih institucija, da mora zaživjeti u zajednici, da moramo skinuti stigmu sa psihičkog poremećaja itd. Ne može biti psihijatrija budućnosti da se razvija kroz velike bolničke ili samo psihijatrijske sustave. Mora biti što bliže čovjeku i njegovoj kući. Vrlo interesantno da ste vi kroz ovu knjigu isto pokazali da pacijent svaki
sa svojim uključenjem u svoju bolest, u liječenje se, djeluje i na doktora, i na psihijatra, i na drugu profesiju liječničku. To ste prekrasno glavni lik je prekrasno to iznio kroz slučaj dvoje zaljubljenih u trenu kad se poljube i kad on misli kako to treba, on njih krasno je da su se poljubili, ali sad će oni tu živjeti dok se malo ne izliječe, a će otići dalje živjeti. I kad ona vas uči, ne mogu ja samo za njega biti. I kad, mislim, kad uči psihijatra, da psihijatar sam sebi otvara drugu percepciju, da u stvari ne možeš djelovati na promjenu čovjeka na način strog, ovakav, onakav, da on mora djelovati sam sa sobom, sa liječnikom. To ste prekrasno. Znači, dozvoliti treba takav autoritet da pacijent sluša pacijenta dobro i da kroz pacijenta promijeni čak i svoj stav prema liječenju. Ovo što ste sad rekli je zapravo istiniti događaj. Pa, to nije ništa izmišljeno. To se zaista dogodilo. Ja ne vjerujem dogodilo. Da je unutra izmišljeno, neki zaista, primjeri. To se zaista dogodilo unutar terapijske zajednice u tom dvorcu gdje ljudi borave duže vrijeme. Jednostavno došlo je do takve vrste odnosa gdje su se za vrijeme gledanja obvezatnog televizijskog dnevnika, jer ljudi kad počnu piti, malo se socijalno su izolirani, malo su ispali iz neke matice života društvenoga i sad onda je bilo propisano da svi trebaju gledati dnevnik. Ovi su se izgubili za vrijeme TV dnevnika i nađeni su negdje pokraj tog paviljona gdje se ljube. I to je primijetio jedan od pacijenata i odmah je prijavio dežurnom i sutra se povela velika diskusija o tome i taj moj glavni lik je bio mladi psihijatar i kad su ga rekli da se dogodilo nešto i počeli govoriti, on je mislio neka tragedija, nešto se dogodilo ozbiljno, neko je možda umro jer su tamo i ljudi umirali i tak dalje i tak dalje. A onda kad je čuo da su se oni poljubili, onda je već mu bilo mnogo lakše, nije ništa neprirodno, sve je ovo prirodno, sve je to ljudsko i da, ali nestali su sa gledanja obvezatnog dnevnika i sad koje su sankcije i tako dalje, to je glavni lik jako lijepo predočio sebi, predočio terapijskoj zajednici, svi očekuju da će ih izbaciti, međutim on donosi drugačiju odluku i onda pita da li ću ja donijeti odluku ili ćemo svi zajedno. Sad ćemo svi zajedno, a njegov autoritet je iznad svih drugih autoriteta i onda svi prihvaćaju njegovo mišljenje i onda kreću diskusije kako je to liječenje ako nije reagirao, zašto ih je ostavio itd. Ali onda se zapravo postavlja jedan drugi problem, da taj poljubac nije bio vezan samo za ovog Blaža, nego da dolazi do druge vrsta odnosa. A ovaj mladi psihijatr je mislio da su njegovi pacijenti maltene aseksualna bića ili da se osjetili da se to ne događa, ali u kronikarijima takve vrste to se zaista događalo. Da. Rekli smo da je to knjiga o životu. Je, ona je zbilja o životu od malih nogu, od treće godine glavnog lika do 90. godine. Pretpostavljam da je umro u 90. godini, ali je vrlo interesantno kazati nešto, da on kroz tu svoju priču glavni lik kaže da bi on jako htio, kad bi poslije njega ostalo nešto što je on dobro napravio, zapamtljivo, jer kaže čovjeka pokopaju dva puta. Jednom pokopaju njegovo tijelo, a drugi put ja bih rekla, kad pokopaju dijelo koje je ostavio iza sebe. To ste jako dobro. To je citat negdje. Ali nema veze otkud je. Negdje je ali, to moj glavni lik čuo. Ali, da, glavni je lik čuo, ali on isto žudi, čezne da napravi nešto, da se nešto zapamti. Njegov prijatelj Željko, on je jako stabilan na nogama. Ima 94 godine. Ali međutim, on je još uvijek životan, on bi još uvijek cudeni. Ne, oni su ista godina, samo on se malo zabunio. Aha,
Eto, znači isti su godina, da, pitala sam se zašto oni 4 godine imali žajšte, zajedno su u školu išli. Međutim, taj Željko je jako racionalan kroz svoju priču. Nekad mi se učinilo da on preuzima malo u knjizi misli i Damirove. Damir koji je glavni lik, kad je Damir ljut, nesretan, gdje je ta čovječnost, kako je to sve više nestaje, kako ovo, kako ono. A Željko mu govori, dosta mi je već toga svega. Treba živjeti, treba što manje misliti, treba uživati. Kako vi mislite to? Ja se ne slažem s tim da treba maknuti sve od sebe pa samo uživati. Uživamo i kad pravimo nešto dobro, je li tako? Znači, Damira će pokopati samo jedan put. Jer će njegova tada, njegova kćer napraviti da ta knjiga bude bestseller, da bude kvalitetna. Evo, Samaržija akademik će napraviti da to bude udžbenik. Doktor, profesor Zoričić je rekao da to nije samo život, knjiga o životu, nego knjiga i o ljubavi i o patnji, a patnje bez života nema. Gdje bi vi tu sada njih malo izanalizirali, a hoćemo poslije se najprije da pogledamo reklame, da se 3 minute odmorimo. Može. Evo. Drage gledateljice i dragi gledatelji, ova emisija će biti u 14.30 u nedjelju u reprizi. Pogledajte je, uživajte. Bilo bi dobro da se nabavite knjigu ako budete željeli, a trebali bi je željeti, zato što vam ona vam nekako, ja bi se usudila reći, obogati i dušu i tijelo i srce, pardon, srce je tu, i glavu, vašu glavu. Jer naš glavni lik u knjizi, rekli su mu da je dementan. Ja kad sam htjela knjigu prezentirati, nisam znala da je već početka demencije ima, taj glavni lik, pa da vi koji znate da je moj muž imao demenciju, to nije samo u sjećanje mog muža, ali normalno svaka emisija koja govori o duši, o tijelu i o drugom pokapanju, to znači kad se i djelo njegovo mene isto tako malo dira za srce, jer moj slikao muž i vi ste dobili na otvaranju palijativnog centra 7 njegove slika, slike. Jel da? Njegovih prekrasnih, i danas mi govori ljudi. Cepamet. A? U Cepamet, da, tako je. Pa ovo, Sonja, što ste pitali, čovjek umire 2 puta, 1 put kad sahranjuju njegovo tijelo, a 2. put kad odlazi njegovo djelo. I svatko od nas, a osobito ljudi kao što je bio vaš suprug ili umjetnika, pokušava nešto stvoriti što će biti zapamćeno, što će ga na neki način obilježiti. A mi koji smo u tim pomažućim strukama, uz ovo što radimo sa svojim pacijentima, gdje je zapravo najznačajniji dio nas u kliničkom radu, većina se bavi i znanstvenim istraživanjem, relativno mali broj i pisanjem. Ja sam imao tu sreću da sam gotovo 25 godina vodio radijske emisije Čovjek je čovjek u lijek i Povjerljivo, a 600 i nešto emisija Ekspertize. Mislim u vrijeme... Mislim da ste i više od 600 657 imali. 657 stvorenih, a to koliko se to distribuiralo, po kojim televizijama, ja to zaista ne znam. Da. Samo Znate da je današnja emisija 706. moja. Čovjek je, znači, to ste kultura. Već premašili ove naše brojke iz onih godina, ali 18 godina je to otprilike išlo. Pa ja mislim da svatko od nas se trudi nešto ostaviti iza sebe. Da. I kad gledamo svoju djecu, i kad gledamo svoje unuke, i to je dio nas. Da. Ali ovi drugi ljudi koji stvaraju na drugi način, oni su zapravo ponosni da su dali doprinos razvoju društva, doprinos civilizaciji u kojoj živimo, a ovi još koji pišu ili koji slikaju ili koji skladaju, kad nešto njihovo ostane i kad generacije iza nas to ili pročitaju ili se prisjete, kao što smo se sad prije... evo 2 dana sjećali naših umrlih, da, pa smo svi pohodili groblja,
tako isto i ova djela ostaju zapravo nezaboravna. I iz cijele naše kulture, iz cijele naše prošlosti, lijepo se prisjetiti kako su nekada ljudi radili i šta je iza njih ostalo. Pa i mi u medicini smo ponosni da je taj sanitarni kordon krenuo iz Dubrovnika, ljekarne, da, ovo točno. Ono. Ponosni smo na Štampara, što je sa tim svojim promišljanjima zapravo u 20. stoljeću doprinjeo zapravo da i u 21. stoljeću smo ostali pošteđeni mnogih bolesti. Ali ono što sam ja osobito upamtio i moj glavni lik o tome progovara baš za vrijeme COVID pandemije 2021. zapravo Štamparova misao, važnije obavješćivanje naroda. Točno. Od zdravstvenih zakona. Da. E samo Štampar to nije mogao predvidjeti da će biti toliko različitih informacija o jednom fenomenu, jednom problemu i da će se stvoriti često puta i kontradiktorna mišljenja. U znanosti i u struci možemo drugačije razmišljati, ali u porukama prema javnosti mislim da moramo biti jedinstveni, da ne stvaramo konfuziju, jer nisu svi jednako obrazovani i ne čuju nas svi na isti način. Vaš profesor Zoričić, koji je prezentirao knjigu, em što je rekao knjiga o životu, on je nazvao knjigu o ljubavi. Dan prije nego što će doći na prezentaciju, ja sam s jednom mladom svojom kolegicom, koja ima 21 godinu ili dvije, govorila, ona je pitala mene šta je to ljubav. Nisam znala da ćete mi vi kroz ovu knjigu reći šta je ljubav, ali evo, rekli ste šta je ljubav, pa eto, ja bi mojim gledateljima vrlo rado preporučila da uzmu knjigu na bilo koji način, da si posude ako ne mogu kupiti, a da žrtvuju i da si kupe, jer će si zaista kupiti nešto, uzeti nešto što će istinski im pomoći da lakše žive. Evo, meni je, od kad sam knjigu pročitala sam je u 2 dana, jer sam imala posla, inače bi je pročitala u jednom danu kao profesor Zoričić, je pomogla u puno mojih nedoumica, u puno mojih susreta sama sa sobom. Vi to jako poantirate unutra. Ljubav, vaša ljubav sa glumicom u Varaždinu, ona je toliko ne vaša, od Damira. Dragi gledatelji, oprostite mi, toliko vidim profesora Đorđevića u tom glavnom liku da se sama prestrašim, pa ti mislim, majko moja, pa ja sad znam njegove neke intimnosti, a on je vrlo introvertan i nije htio nikad svoje intimnosti govoriti. Dobro, Damir, ta njegova ljubav sa tom glumicom, to je mene fasciniralo. Zapravo, znate šta? Zaista mislim da svaki čovjek koji nije osjetio i tu vrstu ljubavi je promašio u životu. Na jedan način. Onaj drugi dio sebe. Nekad kad sam bio mlad sam znao govoriti, život je predugačak za samo jednu ljubav. A to se i o glavnom liku na sreću dogodilo. Da. Ali ona prava, istinska ljubav mu je bila njegova Iva. Zrela ljubav, što bi rekli ova Iva, koja je bila na neki način i dominantnija, koja je bila, kako bi rekao, putokas u njegovu životu i koja ga je zapravo na neki način prizemljila, ali moj glavni lik je cijelog života bio pomalo nesiguran. Kad je trebalo donositi odluke o sebi, o svojoj obitelji, ali kad se trebalo odlučiti nešto o bilo kom pacijentu, tu je bio izrazito brz, izrazito sklon da učini pravu stvar ili da napravi na pravi način bilo koji susret. I za njega je zapravo svaki susret sa osobama koje je liječio bio liječidbeni susret. I susret kao lijek. Vi ste u jednom dijelu i kazali ono što ste prije govorili o liječenju. U stvari, bolest ne liječi protokol, niti lijekovi, nešto specijalno. Bolest ili bolesnu osobu liječi čovjek. Ja mislim da, to su to ime jako mnogo promišljenja o tome. Ne postoje dva ista čovjeka. Ne postoje dve iste psihološke reakcije,
na stres, na traumu, na bilo što što dolazi izvana. I svaka ličnost, svaka osobnost reagira na drugačiji način. I kad bismo mi imali protokole koje bismo slijepo slijedili, onda bismo samo mali broj ljudi liječili ispravno, a drugo bi zapravo fulali. U medicini nikad 2 i 2 nisu 4. I svaki liječnik zapravo liječi svojom osobnošću, ne sa određenom teorijom. Teorije postoje da bismo mi nešto naučili, da bismo mi bili sigurniji, ali većina ljudi su eklektici, prilagođavaju se datoj situaciji i koriste sve ono što znaju kako bi bili što učinkovitiji. I ako baš govorimo o psihoterapiji, to je susret dvije osobe od kojih jedna treba pomoć ili traži pomoć. I druge osobe koja ima medicinska znanja, vještine, iskustvo da pruži pomoć osobi koja ju treba. Način kako će ju pružiti ovisi o ličnosti samog terapeuta i taj proces, terapijski proces traje dok oboje rastu, imaju koristi od toga. Onog trenutka kad razočaramo, onda gubimo, nestaje tog terapijskog procesa. I nakon toga nastupa često i kad smrt nastupi, ovdje u ovoj knjizi jedno poglavlje je posvećeno baš umiranju. Moj glavni lik u toj dalekoj prošlosti opredijelio se da otvori proces žalovanja ne pojedinca za izgubljenom osobom, nego cijele terapijske zajednice. I zato je prvi puta ljudi ne vole govoriti o smrti, ljudi izbjegavaju smrt, kao da smrt nije dio života. I kad se to dogodilo u terapijskoj zajednici, onda je on i terapijsku zajednicu i terapijsko osoblje sve poveo da isprate tog pojedinca koga nije imao tko sahraniti, općina ga nije htjela, nije imao obitelji, i onda je sahranjen na tom nekom gradskom groblju uz komunalno poduzeće, ali je zapravo cijela zajednica otvorila proces žalovanja. Volila bi da mi o tome još nešto kažete, jer ja mislim da naša civilizacija ili naša vjera ili ne znam šta, malo ne dajemo važnost smrti kao jednom teškom udarcu koji nas stigne ako se ne pripremimo na njega. A svi se moramo pripremiti. Pa ja mislim da je smrt još uvijek u našoj civilizaciji na neki način još uvijek malo tabuizirana, o tome se ne govori. Bježi se od i pojma i samog procesa. Kažu ljudi, nije me strah smrti, strah me umiranja. I zato smo i razvili palijativnu medicinu i palijativnu skrb, da bismo učinili jedan civilizacijski iskorak, da bi sam taj proces odlaska bio civiliziran, dostojanstven, bez boli, bez samoće, i da uvijek neko imamo upravo to. Jer ono što većina ljudi koje odlazi najčešće kaže svojim bližima, ostani tu, ostani uz mene, da ne budem sam kad mi se to nešto što zovemo smrt događa. Gledajte, tu me zanima zaista vaše mišljenje, mada je to nanovo krenulo s tim COVID-om i velikim umiranjima. To je pregrozno kad ljudi umiru sami. Ne znam više, sad sam malo, htjela bi vrlo skratiti to moje pitanje jer me strašno tu boli, ali niko, vi ste i unutra rekli, niko ne smije sam umrijeti. Kako orijentirati društvo, kako orijentirati zdravstvo, kako urediti, kako očovječiti, da neko, zna on bio svjestan ili ne, zna da je neko uz njega. To upravo to, to mi je zapravo poanta palijativne medicine, da se može biti uz osobu koja boluje od neizlječive bolesti cijelo vrijeme. Nažalost, kad se pojavila ova pandemija, bilo je tu mnogo vrludanja, mnogo neznanja, mnogo strahova,
da ne bi zarazili osobe koje su u blizini, pa i vidite i sami kako su zapravo odjeveni i profesionalci, da. Ali na isti način se mogu obući i članovi obitelji, i bitno je zapravo da osjete dodir, blizinu osoba koje ih vole. Vjerovatno će do toga i doći, ali već smo imali iskustvo nekih zemalja gdje se to i počelo dozvoljavati, a procijepljenost ili ne znam na koji način ćemo zapravo dovesti cijelu civilizaciju u varijantu da se nećemo jedni od drugih zaražavati. Procijepljenost će vjerovatno na neki način nam pomoći, zato bih i ovom prilikom apelirao da sve ono što znamo upotrijebimo, učinimo taj iskorak da pokušamo zaustaviti ovu pandemiju, ovu krizu koja je otvorila cijeli niz pukotina, a samo nekako zdravim sadržajima, zdravim ponašanjem možemo izbjeći katastrofu. Ja bih vas molila, profesore, da još jednom nam pročitate za kraj, nama je za pol minute će mi isteći, jer je ovo, za mene je ovo sukus ove knjige. Što pročitat ću onda. Koliko različitosti na zemaljskoj kugli koja pripada svima nama. U isto vrijeme toliki ratovi i glad, uz obilje hrane koja se baca, uništavanje prirode do iznemoglosti. Zašto ljudski mozak, za koji sam vjerovao da može sve kontrolirati, dopušta ovu rasčovječenost? Je li to rijeka bez povratka? Jesmo li dovoljno jaki da se konačno trgnemo kao ljudi? Treba nešto učiniti da se svi zajedno pogledamo iznutra kao pojedinci i kao društvo, da vidimo odakle smo krenuli, kako i kamo idemo, koliko osjetimo jedni druge i koliko smo spremni jedni drugima pomagati da bismo zajedno koračali. Ovo vrijeme krize može nam pomoći da se sve pukotine u društvu koje postoje dugi niz godina konačno zatvore i ispune nekim drugim zdravim sadržajima. Čovječanstvo od uništenja mogu spasiti jedino emocije i empatija. Hvala vam od srca. Hvala, profesore, hvala od srca. Presretna sam da imam ovu knjigu za sebe, mada sam je već pročitala, pročitat ću je još jedan put. A vi, drage gledateljice i dragi gledatelji, gledajte ovu emisiju u nedjelju u 14.30 na reprizi. I poslije ćete je gledati na YouTube-u, na stranicama, isto tako i Svitanja, koji će se otvoriti i mail, hoću reći Facebook Svitanja, tako da ćete zbilja moći biti, ja bih rekla, sudionika života u ovoj knjizi. Evo, to bi bilo najljepše što bi ja mogla reći. Hvala vam od srca što ste došli, što nam pomažete i kao profesija da lakše iznesemo ove grozne dane neizvjesnosti i straha možda i svega. Evo, hvala vama, hvala na pozivu. Hvala, dragi moji, i vidimo se sljedeću srijedu. Govorit ćemo o dijabetesu. Hvala.